I evo nas, poštovani slušatelji, kao što smo već i najavili i kao što ste navikli, svaki petak i ponedjeljak emisija o športu. Dobar dan i danas, Mija Drago Vojić, Miki, dobar ti dan. Dobar dan, sunčan dan, lijep dan, dobar dan. Pravi dan za pravi šport. Dan. Jeste i početak je novog mjeseca, najkraćih, što kažu, u godini, tako? Jeste, drugi drugog. Je sutra, to je sutra, dan, ali nećemo reći čega. Dobro, da vidimo što se nam pripremi za pa danas, kao što smo najavili u prošloj emisiji, danas ćemo se bazirati, tema emisije će biti vezano za Sportski savez općine Busovača, za izbore koji su provedeni. Ja kao tajnik da upoznam naše slušateljstvo i o samom radu Sportskog saveza i o njegovim zadacima, o njegovim djelatnostima, no prije toga dvije one servisne informacije, jel? Vezane su, prva je za nogometni klub Busovača, jutro sam u razgovoru sa Oliverom Vujicom, trenerom, obaviješten da prvi trening, dakle okupljanje, pripreme za novu polusezonu počinju u ponedjeljak, 4.2. u 15.30 sati okupljanje na stadionu. Ja ću sigurno otići da vidim kakva je situacija na stadionu, pa ćemo u nekoj emisiji možda u idući petak porazgovarati o samom nogometu. Što se tiče košarke, kreće Liga Herceg Bosne, kreće borba naše ekipe za ulazak u play-off. Zato je jedno od četiri mjesta, već je prva utakmica, ona jedna od meč lopti, igraju u Grudama, ja sam sinoć posjetio trening, svi su zdravi, svi su spremni, sutra u jedan je polazak, utakmica u Grudama je u 18 sati, usput da najavim ko voli košarku, u ovome kolu još igraju Livno i Brotnjo, Široki student, Livno, Brotnjo, Široki student i Vitez Rama, u subotu u 15 sati u dvorani u Vitezu. Djeca košarkaškog kluba, mlađi pogon, mlađi kadeti i kadeti putuju Tomislav grad, utakmice su u nedjelju u 13.30 i 15.30. Ja očekujem barem pobjedu jedne selekcije, jer su vrijedno radili za vrijeme ove zimske pauze. Znači, bit će i rezultat. Nadam se. Da, ono, baziram se, dakle, u srijedu je u maloj sali općine Busovača održana redoviti sastanak, tema je bila onaj vrlo interesantna, dakle dnevni red bio je izbor novog predsjednika, stari saziv Sportskog saveza je završio sa svojim mandatom od 2009. dakle krenulo, četvrogodišnji period je istekao i druga tema je bilo utvrđivanje kriterija o raspodjeli proračunskih sredstava iz budžeta općine Busovača za sportske subjekte u narednoj godini, pa eto sad ja kao tajnik i novo stari tajnik i novo izabrani da malo pojasnim neke stvari vezano za Sportski savez. Sportski savez je sa svojim radom počeo 2002. godine usvajanjem potrebnih normativnih akata, statuta i nakon toga uredno je registrirano u Ministarstvu pravosuđa i uprave našeg kantona. Svi klubovi koji djeluju u okviru naših sastava su također uredno izvršili zakonom propisanu registraciju i to je, onaj, mogu reći, jedan od rijetkih saveza da ima svu potrebnu i urednu dokumentaciju. Općinski sportski savez redovito utvrđuje i okvirne kriterije za raspodjelu sredstava iz proračuna općine, kao i kriterije za izbor najboljih sportaša i sportašica i klubova u našoj općini za kalendarsku godinu. Što se tiče aktivnosti saveza, one nisu toliko velike, one se svode na nekoliko, pa ću samo podcrtati. Dakle, informiranje općinskog vijeća Busovača i sportske javnosti dva puta godišnje, to je od prošle godine na naše insistiranje. Uspjeli smo da dva puta godišnje, dakle u jednom proljetnom jesenjem periodu i sportisti se pojave na općinskom vijeću, iznesu svoje probleme, prijedloge, onaj, uglavnom je to naišlo na pozitivan odjek. Zatim aktivnosti usmjeravanje raspodjele novčanih sredstava u ovisnosti o visine istih te usmjeravanje ukupne djelatnosti članica saveza odnosno sportskih subjekata. Ono gdje se najviše sredstva izdvajaju je sudjelovanje u organiziranju malo nogometnog turnira u Busovači povodom blagdana Uskrsa, to je dodjela prve nagrade ispred Sportskog saveza, te izbor najuspješnijih sportskih klubova, djelatnika, sportaša i sportašica na području općine, te predlaganje kandidata za izbor najuspješnijih na razini kantona središnja vlast. Eto, to je onako ukratko o čemu se, čemu djeluje, kako djeluje Sportski savez općine Busovača. Ono što me posebno radovalo u srijedu
je da se stražila storca više, ono, kako kažu, ako je puna sala, stadion, tražila se karta više, tražila se zaista stolica više, jer bila je puna mala sala, gotovo svi, samo dva subjekta nisu uspjela, ona, iako su uredno su se javili, pa eto još jednom da koristim i ovaj naš medij, da pročitam ko sam sačinjava, jeli, sportski savez, ko je udružen. Dakle, osim samog sportskog saveza, tu je nogometni klub Usovača, fudbalski klub Kaćuni, fudbalski klub Lugovi, planinarski klub, sportski ribolovci Vir, karate klub Napredak, klub borilačkih sportova Sensei, karate klub Bunkai, nogometni klub Rasno, šahovski klub, automoto klub Usovača, teniski klub Tisa, odbojkaški klub Usovača, sportski ribolovci i Ivo Petrović Oko i skijaški klub. Dakle, 17 subjekata, zaista impozantna cifra za ovako malu našu općinu. Nakon što je podnešeno, dosadašnji predsjednik Iksa Petrović je podnio izvješće o radu sportskog saveza u proteklom periodu koje je jednoglasno usvojeno. Došlo je do procedure i izbora. Tu su sportiste, za razliku, što ja kažem, političara, vrlo bili konkretni, dakle, bez ikakvih problema se usvojilo i donesena je odluka. Dakle, u narednjem četvrogodišnjem mandatu predsjednik Sportskog saveza općine Busovača je gospodin Jozan Laštro, inače kao predlog nogometnog kluba Busovača. Njegov dopredsjednik, zamjenik je gospodin Mujo Prosjanović iz fudbalskog kluba OFK Lugovi iz Kaćuna, dok je su tajniku produžili, onaj, to je moja malenkost, produžili su neće mandat. Niko, neće niko, naravno. Ona, gdje je volonterski, neće niko. Ali nema veze, nije bitno, ja volim sport i meni to nikakav ne predstavlja problem. Što se tiče, nakon toga predsjednik Jozan se zahvalio u ime novoformiranog rukovodstva i u svoje ime, i naravno da će nastaviti s ovim aktivnostima koje su predviđene za naredno vrijeme. Što se tiče druge tačke, ja sam mislio da će biti malo veća rasprava, međutim, u pismenoj formi podijeljen je jedan prijedlog raspodjele kriterija, jedan kriterij raspodjele novčanih sredstava. Ja sam osobno radio taj prijedlog kriterija, ostavio sam barem 2-3 mjeseca mi je trebalo. Uzeo sam iz nekoliko općina u federaciji i u RS-u. Zatim sam uzeo nekakve kriterije koje vladaju u zemljama u okruženju, pa sam to prilagodio na našu općinu, kolika i na one sportske subjekte koje mi imamo, ovisno i o sportskoj infrastrukturi. Pa ti kriteriji su sad malo, ajde, oni su rekli malo matematički komplicirani, međutim, matematika je takva, matematika najbolje to sve pokaže. Dato je 20 dana klubovima da u svojim bazama izvrše samu raspravu o tim kriterijima, da donesu svoje prijedloge, primjedbe, i nadam se da ćemo na idućoj sjednici uspjeti usvojiti kriterije. Ja se ne sumnjam da ćemo usvojiti, jer mi sportci, kao što sam rekao, sad smo to vrlo ozbiljno shvatili, ovaj zadatak izbora, shvatit ćemo sigurno i to oko kriterija, i nadam se da ćemo sve to usvojiti. Vjerojatno neko će biti manje zadovoljan, neko će biti prezadovoljan, ali neko mora i popustiti. Ali onda pogotovo onda u kriterijima postoji neka stvar da se nekakav postotak vjerojatno i od samog uspjeha da malo nagradimo. To je jedan varijabilni dio, promjenjivi, koji će sigurno natjerat klubove da postižu bolje rezultate, jer sa boljim rezultatima dobit će sigurno veća novčana sredstva. Ja ovdje samo kao tajnik Sportskog saveza želim da ujedno se zahvalim i službi za opću opravu, društvene djelatnosti i braniteljsku i invalidsku skrb na čelu sa gospođom Željkom Vujicom, koja nas uredno opslužuje sve, dakle, i pozive i sve materijale i taj kancelarijski materijal. Mi nemamo nikakvih tih sredstava. Zatim, općini sredstva tolika su kolika su. Nije problem općina, mislim da je problem sredstva iz kantona. Naime, ako niste upoznati, sa one koji ne znaju, zakonski je propisano da 0,5% ide za sport, 0,5% za kulturu. Dakle, u odnosu na proračun našeg kantona, to je nešto preko 750 000 maraka bi se trebalo izdvojiti za sport.
nikada više od 320 i nikada na sportske subjekte, odnosno na sportski savez, da direktno dođu nekakva novčana sredstva. Redovito je to kako koga zna, jest kako koga zalomi i ko je bliže oltaru, naravno, njemu su veća sredstva. Za razliku, recimo, ja ovdje moram navesti primjer, to je najbolji sigurno sportski savez, Unsko-sanski kanton, koji tačno ima, zna se koliko je iz proračuna iz kantona, recimo jedna općina Cazin koja ima 16 sportskih subjekata, samo od sportskog, od kantonalnog proračuna ima oko 380.000 maraka. Mislim, to stvarno, za razliku od ovih koji ne daju ništa. To je, mada je to zakon propisao, ti znaš, ali ne, kad treba nešto njima dati, onda se zakon poštuje, kada treba od tih sredstava vratiti, barem u sport. Ja imam uopće reći, ljudi su izmislili države da uzme i ne. Naravno, da vrati. Ja to samo kažem ovako, kada se postigne veliki sportski uspjeh, nikad na trgove, uvijek su trgovi gradova i u zemljama u okruženju i kod nas puni, dočekuju se ti sportisti. Političarka dolaze sa sastanaka, da li njih neko dočekuje? Ne dočekuje i niko. Ali eto, šta će, on neko mora se baviti tim sportom. Uglavnom, sportski savez će dalje da radi, idu nam te aktivnosti vezano i za uskršnji turnir, bit će proglašenje sportaša godine, staro rukovodstvo već to sve bilo pripremilo, tako da novo rukovodstvo neće imati nikakvih problema. Drago mi je, sam danas iskoristio priliku da upoznam malo i o radu sportskog saveza naše općine i toliko sam pripremio za danas. Evo, mi ćemo još jedan put čestitati novo izabranom rukovodstvu sportskog saveza u želju da im prođe mandat što lakše i sa što više novca. Sa što više novca. Da. Hvala, hvala. Tebi hvala, Miki, što si došao. Vidimo se u ponedjeljak, naravno. Naravno, poštovani slušatelji, ostanite i dalje na 101.9 FM.